Ovakra, Karnevalića i naravno najmlađi iz najstarije kotorske karnevalske grupe, Karampana. Obratite pažnju, svake Božje gracije sa njima. Dolaze nam da vetrinu, dolaze nam da proljeće. Ovdje su i leptini i gubamare i naravno ovdje su i mlade mame sa njima koje Republika Hrvatska i jako za naše stavne i stare i provjerene prijatelje sa Rijeke. Oni znaju što je vesna i kako vesavajmo sa njima večeru. Ništa nije rekla, još ovdje čeka. Prijena i klinači nije bila doma. Niko ništa nije rekla, još ovdje čeka. U Karaklak, Čiribiku ili Kapu, Kuribalku, a možda i Kapu. Pica koja se zove, on nama je lijeda slika i vasnu hrabrost našom više. Osvjedočene nam je prijatelji iz Srbije, dobrodošli i ne se uvalite u ovu prešanu. Nešto da ćete misli i da će dakle odlučili da peca i zavrne. Ulezi, tako da ćete vidjeti kostime i splet igara Malajaca, Kineza, Indijaca kao etničkih grupa iz oblasti Sabak i Saravak. Inače, ova grupa osnovana je 2004. godine, egzistira pod pokroviteljstvom ambasade Malezije u Beogradu. Srbije. Evo još jedna grupa iz Srbije, Petrovac na Mlavi, da vidimo i muge, a ko će u ovoj mreži. Spektakl uz motore i sadomazo uz